Treba li čuditi činjenica da veliki broj građana Hrvatske strahuje od uvođenja eura kao valute koja će početkom 2023. godine zamijeniti kunu. Financijski stručnjaci, posebno vlada, tvrdi nema straha od inflatornog udara. Konverzija, odnosno ulazak eura u Hrvatsku, ne bi trebao izazvati poskupljenje veće od 0,2%. Jamstvo za to su najprije dvojne cijene u eurima i kunama. Uzmemo li u obzir da nas i bez eura čeka žestok inflatorni udar ove zime, što se tiče cijene energenata, onda s pravom imamo niz upitnika. U studiju pozdravljam Ivana Miloložu, poduzetnika Hrvatska udruga poslodavaca. Gospodin Miloloža, dobrodošli. Dobro jutro vam, preko Zuma, putem Zuma čeka nas gospodin Tomislav Sokol, zastupnik u EU parlamentu iz kvote Hrvatske demokratske zajednice. Gospodin Sokol, krenut ćemo možda od jednog drugog pitanja, a to je vezano za vođenje razgovora u Europskoj komisiji na ograničavanje izvoza medicinske opreme. Mislim da ste sada već razgovarali i sa njemačkim predstavnicima. Što je po vama tu sporno? Je li uistinu dolazi u pitanje europska solidarnost? Prvo srdačan pozdrav vama i gledateljima. Dakle, radi se o situaciji zdravstvenih prijetnji, odnosno pandemije. Sjećamo se da smo na početku krize sa COVID-19, početkom prošle godine, imali situaciju narušavanja zajedničkog europskog tržišta, odnosno države koje imaju razvijenu proizvodnju medicinske opreme od maski, zaštitnih odijela, respiratora i tako dalje, su nažalost ograničile izvoz te opreme u druge države članice, stvorile vlastite zalihe za svaki slučaj kako bi imale u slučaju da im zatreba. Što je naravno dovelo do ogromnih problema u onim državama članicama u kojima je bila u tom trenutku potreba za tim medicinskim, za tom medicinskom opremom, poput Italije. E sad, ono što sam ja uspio provesti, odnosno podnijeti jedan amandman u ime Europske pučke stranke koji je usvojen, a to je da su takve situacije nemoguće, odnosno da države članice ne mogu uvesti nikakva ograničenja izvoza medicinske opreme u slučaju zdravstvenih kriza bez prethodnog odobrenja Europske komisije, koje se može dati samo u iznimno rijetkim okolnostima. Da nije to usvojeno, onda bi situacija bila da države uvode izvozna ograničenja, da se onda tek naknadno kontrolira jesu li ta ograničenja u skladu s europskim pravom ili nisu. Na ovaj način, uvođenjem tog mehanizma prethodnog odobrenja, države članice neće moći neopravdano, znači situacijama kada postoji potreba u drugim državama, zabraniti izvoz medicinske opreme sa svog teritorija u te druge države gdje je ta potreba za to medicinskom opremom postoji. Tako da mislim da to je jedna izuzetno važna stvar za buduće europsko postupanje u slučaju pandemija i jako mi je drago da je Europski parlament usvojio te moje amandmane i vjerujem da će na kraju i uredba sa takvom odredbom istupiti na snagu, što je posebno važno za države poput Hrvatske koje nemaju razvijenu proizvodnju toliko medicinske opreme na svom teritoriju kao što imaju Njemačka, Francuska i tako dalje. I upravo na taj način se štitimo da u slučaju zdravstvenih kriza neće doći do nestašica medicinske opreme na našem teritoriju. Vratit ćemo se vama, gospodine Sokol. Gospodin Miloloža, evo, u dvije, tri rečenice, treba li zapravo Hrvatska razmišljati o vraćanju te strateške proizvodnje medicinske opreme i lijekova, naravno kao i Europska unija. Nama bi to davalo nekakvu sigurnost u budućnosti, da budemo neovisni. Apsolutno da, ne da treba, već mora. Nažalost, ovaj slučaj s COVID-om dokazao da je Europska unija, bez obzira koliko deklarativno je bilo, bez obzira što je to na ovom prostorima u zadnjih 500 godina najkvalitetniji sustav uređenja, ne funkcionira kao jedna zemlja, odnosno jedna zemlja koja vodi računa svojim svim graničnim potezima, gdje se ponovo pokazalo nesolidarnost, odnosno briga u vlastitom narodu, odnosno vlastitoj proizvodnji, vlastitom potrebu svog vlastitog tržišta. Hrvatska, nažalost, je vjerovatno se previše oslanjala na bazu te Europske unije, pa je zapustila ono što je najvrijednije imala, baš u slučaju ovakve situacija koje su nepredvidive, jer 1918. godine nije se dogodio ovakav veliki pandemijski slučaj. I bez obzira koliko to koštalo, Hrvatska se mora vratiti onom da napravi institut onaj kakav imao, kakvi, ja sam također u medicinskoj branši, znam šta on predstavlja u globalnom smislu u svijetu, što je predstavljao, a mi imamo bazu i mi moramo početi voditi računa o tom, jer nije isključeno da dođe 5., 6. ili neki 10. val ili neki novi COVID pod navodnicima. Vratimo se uvođenju eura, gospodine Miloloža. Trebaju li građani strahovati od uvođenja eura? Pa u Hrvatskoj deklarativno, ovo sada nije točno, ali deklarativno euro već postoji.
Pa kod nas se sve mjeri eurom, od cijene kruha do cijene stana, od cijene automobila do ne znam bilo čega i uvijek kad se kaže toliko je toliko kuna, odmah se pretvori u euro. Hrvatska je visoko eurozirana zemlja, svi krediti apsolutno u Hrvatskoj, i za oni pojedini koji su ciljano davati za stambene kredite, su uvijek vezani, izričito vezani uz euro. Čak i Hrvatska banka za obnovu i razvoj sve svoje kredite vezala za kretanje eura. Tako da jednostavno, u Hrvatskoj euro nije još platežno sredstvo, ali funkcionalno sredstvo ono i je. Ja se ne bojim onoga da će se dogoditi nekakav veliki oscilatorni rast što se dogodio u Sloveniji, što se dogodio u Estoniji ili Litvi. Iz dva razloga. Prvo, Hrvatska ima Narodnu banku koja je relativno vrlo visoke zalihe, što ja ne opravdavam, mislim kao ekonomist, da to i nije možda trebalo tako, da se puno drugačije moglo utjecati, jer mi smo kunu ojačali do te mjere da ona je nerealno ovako sada kakva je. Tako da neće neke veće inflatorna kretanja, ona neće biti oko 0,2 i nemojmo se zaravati. Ona će biti između negdje 0,2-0,5, ali to bitno neće utjecati, ona će kroz određeno vrijeme vratiti se. Ali će biti nešto drugo dobro, da neće biti tečajnih razlika, da neće biti kursnih razlika, da neće oni biti crtica koje banke obično kažu kad se radi konverzija i ostalo. Iz tog aspekta će se osjetiti lako prelazak taj na euro, a drugo 90% naše štednje u eurima. Da. Gospodine Sokol, činjenica jeste da se građani zadužuju, štede u eurima, trguju u eurima koji se preračunavaju u kune, ali treba li po vama u javnosti artikulirati činjenicu da će našu zemlju koštati kupovina papirnatih novčanica? Još uvijek je nepoznato što dajemo za jamstvo Središnjoj Evropskoj banci od koje naručujemo novac. Je li to točno? Samo bih se htio prije toga referirati na ovo što je rečeno prije vezano uz proizvodnju. Slažem se da apsolutno postoje strateški proizvodi koje država treba proizvoditi na svom teritoriju. Tu spada medicinska oprema, to je nedvojbeno. Međutim, činjenica je da nismo u Europskoj uniji da bi situacija s tim bila puno, puno lošija. Jer nakon onih izvoznih ograničenja medicinske opreme u prvih mjesec dana lockdowna, nakon toga upravo intervencijom Europske unije situacija je normalizirana i taj prijevoz robe je profunkcionirao. Da nije bilo toga, danas bi vjerojatno ne bismo mogli nabaviti sve one stvari koje su nam potrebne, a da ne govorimo o nabavi cjepiva, gdje je kroz Europsku jedinstvenu nabavu cjepiva stvarno omogućeno da sve države otprilike u isto vrijeme dobiju iste količine, adekvatne količine cjepiva. Tako da situacija naravno nikad nije idealna i svaka država prvenstveno gleda samo sebe, ali mehanizmi Europske unije su ti koji ipak na kraju omogućuju da svi budu zaštićeni, da svi dobiju ono što im je potrebno, i tako se doista u praksi dogodilo, ne računajući onu prvu fazu pandemije, a koja je pokazala da upravo još više djelovanja Europske unije treba kako se takve situacije ne bi ponavljale u budućnosti. Što se tiče eura, dakle, prvo bih istaknuo da je Hrvatska obvezu uvođenje eura preuzela usvajanjem referenduma, provođenjem referenduma o usvajanju ugovora o pristupanju Europskoj uniji, gdje u članku 5 jasno piše da će Hrvatska uvesti euro kad se za to ispune uvjeti. Taj ugovor je ratificiran praktički plebiscitarno u Hrvatskom saboru i na referendumu. Dakle, o tome je već odlučeno. Što se tiče ekonomskih koristi, o tome je već nešto rečeno, dakle, nestaju transakcijski troškovi, nestaje valutni rizik, i vrlo vjerojatno će doći do pada kamatnih stopa i do porasta kreditnog rejtinga, i na kraju krajeva to je razlog zašto gospodarstvenici i izvoznici praktički plebiscitarno podržavaju uvođenje eura, i to smo već čuli na više mjesta i u medijima. Što se tiče samih troškova uvođenja eura, naravno da će ih biti. To je uvijek tako, ali ukupne koristi od uvođenja eura, sve ove stvari koje sam naveo, koje će omogućiti i lakši transport robe i izvoz robe na teritoriju drugih država članica, i strane investicije, koje ćemo olakšati i turistima dolazak u Hrvatsku i potaknuti ih, jer će troškovi promjene valute biti manji. Dakle, sve te gospodarske koristi debelo nadmašuju troškove kojih će biti uvođenja eura. Da. Gospodine Miloloža, oni mehanizmi koje bi štitili građane od pada životnog standarda, odnosno od divljanja cijena, smo već čuli. Dakle, u trgovinama za komunalne troškove cijene će biti dvojne. To će biti obavezno i za prikazivanje plaća, mirovina, odnosno kredita u bankama. U prva dva tjedna moći će se plaćati u kunama i u eurima, ali od prvog dana na bankomatima dobivat ćemo samo eure.
No, ono što ja vas želim pitati, problem je pad životnog standarda globalno. Čekaju nas skupe cijene energenata, plina, struje. To je već dvostruko poskupjelo u Njemačkoj, Češkoj i Poljskoj. Hrana odavno poskupjela već, dakle ovoga ljeta. To su možda činjenice koje građane zabrinjavaju uistinu. I sada, uoči ove zime, i sad još ako se naslanjaju na uvođenje eura, kojim ima dosta otvorenih pitanja, iako ovo sve stoji i sa strane ekonomskih stručnjaka i sa strane političara, da straha ne bi trebalo biti. Ma neće biti problem sa uvođenjem eura u odnosu na kretanje, pad standarda stanovništva. Međutim, nešto drugo što je vrlo specifično za ovo područje. U zadnjih 50 godina se nije dogodilo u pojedinim prostorima gospodarski razvijenog svijeta, kao što su Sjedinjene Države, rastu ovolike inflatorne stope. Ta inflatorna stopa dosegla je 5%, koja je nevjerovatna. Uz to, Američka država je izdvojila nevjerovatna sredstva od gotovo 8% bruto proizvoda, svog bruto proizvoda u oporavak gospodarstva. I logično je da se dogodilo taj inflatorni određeni skok i tijek. Kroz određeno će vrijeme doći, sjetimo se samo, mislim da smo prije 10 godina razgovarali baš u ovom studiju o cijeni nafte. Ovo se dogodilo u principu sa naftom kada je počela divljati sa, ne znam, 35 na 150. Mi se sad ponovo moramo vratiti ili priviknuti na nešto novo staro, odnosno počinje sve veća potrošnja za nečin. Ipak se normalizira stanje sa COVID-om, bez obzira što u ovo zadnje vrijeme raste i ne može se predvidjeti njegov hod i tijek. Konkretno kad se gleda na građane Hrvatske, jeste, divljaju cijene, ali divljaju cijene po meni špekulativno. Znamo da je cijena plina prije gotovo godinu dana bila 10 eura i one su uvijek izražene u deviznoj valute. Znači, u odnosu na naše stanje tržišta, odnosno na Budimpeštansku burzu, tu se u principu neće promijeniti u odnosu što neće rasti cijena. Međutim, problem Hrvatske je nešto drugo, što možda nije obratila pažnju na svoju vlastitu potrošnju, gdje je mogla spriječiti koliko toliko indikativno ili direktno proizvodnju. Hrvatska ima enormna bogatstva u energetskom sustavu. Ima poprilično za sve druge europske zemlje bogatstva u plinskom sustavu. Nažalost, došlo je zašto i zbog čega. Neki će reći, neki ekonomisti tvrde to zbog povećanja potrošnje, odnosno bila je prije COVID-a tolika ista potrošnja, pa nisu bile tolike cijene. U svakom slučaju će se kroz određeno dogledno vrijeme taj cijene vratiti, smanjiti. Bitno na standard stanovništva Hrvatske, ali čak i ovog bazena, ono se neće odraziti u onom smislu zbog toga velike inflacije. Ja ne vjerujem će doći do veće inflacije od 2-2,5% u Hrvatskoj. Ponekad je inflacija čak i dobra za industriju ili ostalo, ali divljanje energenata upravo zbog razvoja Kine, zbog razvoja velike potrošnje Indije, koje su gotovo sve bazne materijale zbog ogromnih svojih deviznih zaliha pokupovali. Da, da. Idemo još do gospodina Sokola. Gospodine Sokol, je li točno da su cijene energenata već u nekim zemljama Europske unije otišle u nebo? I po vama još jedno pitanje, treba li artikulirati da ulaskom u eurozonu imamo ipak i neke dodatne financijske obaveze prema drugim članicama Europske unije koje ne moraju nam doći, ali potencijalno mogu. Evo, recimo da Bugarska, Rumunjska ili Grčka ponovno upadne u tešku financijsku krizu, odnosno doslovno u bankrot. Imaju li građani Hrvatske obavezu dati svoj obol u saniranju njihovih dugova? Što se tiče energenata, u nekim državama doista je došlo do porasta cijena, više razloga za to, ali i za sada pratimo stanje i vidjet ćemo koliko će dugo takva situacija zadržati. Već je rečeno više činjenica na tu temu. Doista došlo je do velikih poremećaja u opskrbnim lancima zbog COVID-19 i u cijenama. Jako puno novca ubačeno u sustav zbog sanacija svih gospodarskih posljedica COVID-19, tako da određena razina inflacije nije neočekivana. Isto tako očekujemo, a s tim se slažu gospodarski stručnjaci, da će se to vratiti u normalu. Ali doista u nekim državama situacija se pogoršala, ali vjerujem da neće biti ništa alarmantno. Što se tiče same eurozone, istaknuo bih ovom prilikom da ako pogledamo generalno doista i troškove, odnosno dakle, omjer koristi, odnosno rasta standarda u odnosu na cijene, da kad se uspoređujemo sa zemljama središnje Europe koje su uvele euro, dakle Baltičkim državama, Slovenijom i Slovačkom, vidimo da su u svakom slučaju plaće rasle više od cijena generalno, što znači da je došlo i do rasta standarda u tim državama.
I na kraju krajeva to pokazuju oni koji su protivnici eura, pokazuju koliko zapravo vjeruju euro, jer većina njih ima svoju štednju euro. To pokazuje koliko euro je jedna stabilna valuta usprkos krizama koje su se dogodile i koliko je ipak i za nacionalni interes i za dugoročnu stabilnost Hrvatske bolje da bude dio eurozone i da se jače integrira unutar same Europske unije kroz uvođenje eura i kroz Schengen. Što se tiče eventualnih financijskih obveza, dakle, imali smo situaciju s Grčkom koja je dovela do potrebe davanja određene pomoći takvoj državi, ali sada su uvedeni mnogi mehanizmi kako sigurnosni, preventivni mehanizmi, puno jači mehanizmi kontrole, dakle pitanje, dakle stalno prijavljivanje Europskoj komisiji na godišnjoj razini gospodarskog stanja, upravo kako ne bi došlo do tih makroekonomskih neravnoteža. Dakle, situacija da se ponovi kao što je bilo u Grčkoj, da jednostavno nemamo informacije što se događa i da dođe do eksplozije zaduživanja, da dođe do eksplozije rasta javnog duga, što onda dovodi do potrebe pomoći tim državama, je danas praktički nemoguće. Dakle, naučena lekcija iz gospodarske krize od prije 10 godina, napravljeni su preventivni mehanizmi informiranja i djelovanja unaprijed kako se takve situacije ne bi dogodile i upravo zbog toga šansa da se ponovi kriza kao Grčka gdje bi se onda trebala davati pomoć tim državama su vrlo, vrlo, vrlo male. Ali u svakom slučaju dobro je biti dio takvog sustava koji počeva i na određenoj solidarnosti da ako i dođe zbog recimo vanjskih faktora kao što je COVID-19 da možete računati na pomoć. I zbog toga je cjelokupni, ne samo eurozona, nego i članstvo Europske unije izuzetno važno. Vidimo u ostalom da Hrvatska iz europskog proračuna uspjela osigurati 24 milijarde eura u idućem razdoblju za gospodarski rast, razvoj i oporavak od COVID-19. Dakle, kompletan taj okvir Europske unije i eurozone je ono što je Hrvatskoj potrebno da bi zaštitila vlastitu stabilnost i da bi u slučaju kriza mogla računati na pomoć i od onih razvijenijih država članica Europske unije. Jasno, ali u dobrom dijelu zemalja koji su unutar eurozone imamo deficit koji je puno iznad razine sporazuma i Maastrichtskog sporazuma koji je već odavno potpisan, ali dobro, kriza utječe na sve zemlje, na neke više, na neke manje. Da, ali ti problemi, ako mogu reći što se tiče deficita javnog duga, deficiti su dovedeni pod kontrolu. Što se tiče javnog duga, dakle, tu postoje različiti razlozi, svaku državu treba gledati individualno. U nekim od tih država članica javni dug razina javnog duga preko 60% postoje debelo prije nego što su ušli u eurozonu, jer države imaju vlastite strukturne probleme koje se, nažalost, u mnogim od njih nisu rješavali, kao što je pogotovo u južnim dijelovima Europske unije, poput Italije, Grčke i tako dalje. Međutim, kad govorimo o tome, važno je da se taj dug ne povećava i važni su trendovi. Dakle, u svim državama je trenutno fiskalna stabilnost prisutna, fiskalna disciplina, dakle, deficiti ne idu izvan okvira određenih evropskim pravilima, odnosno pravilima iz Maastrichta. Iznimka je bila početak krize COVID-19, ali tu se radi o vanjskom faktoru koji se nije mogao predvidjeti. Jasno, ali to je sve skupa što ste rekli i teret veliki za euro kao monetu u Evropskoj uniji. Ali u svakom slučaju, da. Naravno, teret postoji, ali s obzirom na to da euro preživio najtežu krizu, to je bila grčka kriza, s obzirom na sve ove mehanizme kontrole, prevencije koje imamo sada i činjenicu da se više ne može dogoditi da javni dug u nekoj državi eksplodira, a da se, i deficita da se to ne zna, šanse da se takva kriza ponovi, kao što sam rekao, su praktički zanemarive. Minimalne. Evo, gospodine Miloža, rečenicu dvije, ali idemo onda na ove prešutne minuse, što mi je iznimno bitno da artikuliramo prema javnosti. Pa ne bi se ja složio da su zemlje dovele u svoj deficit u razinu. Kad se pogleda malo bolje strukture i kad se sa makroekonomskog prenese na mikroekonomski aspekt, onda se vidi šta se u principu događa, posebno što je kolega rekao, baš u tim južnim zemljama. Euro je preživio Grčku, ali znam se na koji način preživio. Teško ga je preživio, još se nije oporavio od te Grčke. Ali jest da su rasle plaće, ali u tim pojedinim zemljama koje ste nabrali na početku posebno, sam zaboravio jedna stvar, da su u tim zemljama rasle strahovito investicije. Do rasta plaća nisu dovele nekakve promjene koje nisu bile tektonske. Strahovite investicije su u te zemlje uložene upravo zahvaljujući monetarnim, ekonomskim i političkim odlukama koje se donosile u tim zemljama, pa je u to ušlo, pa je do toga došlo do rasta. Ja se slažem da neće možda se dogoditi ovakav poremećaj, ali pitanje je što će biti sa deficitom pojedinih zemalja kao što je Bugarska i Rumunjska. Gospodin Miloža, je li smanjivanje prešutnih minusa za građane vlada na neki način uz HNB iznudila od banaka kako građani u eurozonu ne bi ušli
tako prezaduženi. Riječ je o 800.000 građana koji, bez obzira na pregovore, jučer ministar financija Marić na pitanje gospodina Lalovca, bivšeg ministra financija iz SDP-a, rekao da svakako vlada, odnosno država, neće dopustiti da se ukinu prešutni minusi, da to ide preko koljena, da će se razgovarati. Ali banke, neke poslovne banke, već su poslale svojim klijentima obavijest da od 8. listopada ne mogu računati na minuse. Minuse koji su u vrijednosti i preko 1000 eura. Dakle, pustimo mi sad što će se vlada dogovoriti, Ministarstvo financija s poslovnim bankama. Dvije velike poslovne banke u Hrvatskoj već su ukinule te minuse. Ma to je jedna od mjera ulaska u euro politiku, odnosno eurofiskalnu politiku, odnosno eurozonu, i ti minusi, ispričavanje minusa i ostalo. Međutim, u drugim zemljama postoje minus. Nemojmo zaboraviti da gro naše, pa pogledajte samo u cifru, kažete 800.000. 800.000 na 4 miliona je gotovo četvrtina, odnosno petina stanovništva koje se svakodnevno nalazi u minusu. De facto, znači petina, kad to stavite u obitelji, dođete do pola gotovo obitelji Hrvatske koje žive na onom minusu od prvog do zadnjeg. Tu je intervencija Hrvatske narodne banke, mora biti. Tu postoje prelazne mjere. A je li sad građanima napravljena medvjeđa usluga? Apsolutno. Dakle, prema evropskim pravilima država se ne treba miješati u odnosu između klijenata i dakle banke. Imamo slučaj Švicarac koji je posebno za Hrvatsku bio bolan, ali zaduživanje ide do granice u kojoj vi servisirate svoje dugove, odnosno koje dogovarate sa poslovnim bankama. Ali mi nemojmo zaboraviti, mi živimo u gotovo 30% postupaka koji su nisu u skladu sa Europskom unijom, pravilima i propisima Europske unije. Treba proći ipak određeno vrijeme, mi smo relativno mlada članica Europske unije. Što je HNB čekao 3 godine? To je pitanje koje se stalno ponavlja, šta je HNB čekao 3 godine, što nije ili što je možda čekao u predpristupnim pregovorima koji su bili ranije od periodu od 2009. do 2013. godine. Dao bi riječ gospodinu Sokolu za kraj, evo vaš stav oko ovih prešutnih minusa, je li se država trebala miješati u ovaj odnos građana i poslovnih banaka, i konkretno, ako možete odgovoriti, je li to ima veze upravo sa ulaskom u Hrvatske u eurozonu za godinu dana, pa da ne idu građani i sa tim teretom, odnosno kreditima na leđima i kao dio, dakle, unutarnjeg duga prema eurozoni? Nažalost, problem je u tome što u Hrvatskoj svijest potrošača o njihovim pravima, ali i obvezama, tome što znači ugovori koji se sklapaju, nije previše razvijena. Tako smo imali prije 20 godina onu eksploziju davanja jamstava kada mnogi nisu zapravo znali koje su pravne posljedice toga. Onda je bila situacija s valutnom klauzulom, znači krediti u švicarcima, sve znamo o tome. Sada imamo ovo. Dakle, činjenica je da moramo razvijati financijsku pismenost, moramo razvijati svijest građana i znanje građana o tome što znači financijske obveze koje preuzimaju i kako to sve skupa funkcionira. Tako da u situaciji gdje nažalost ta razina znanja još nije na dovoljnoj razini, u smislu cijele Hrvatske, ako dođe do ekstremnih situacija, mislim da država treba uskočiti i pomoći koliko može, naravno bez ugrožavanja ičijih interesa u tom ugovornom odnosu. Dakle, imamo ugovorni odnos između privatnih osoba, to je činjenica, ali s obzirom na cijeli kontekst u kojem živimo i činjenica da su potrošači uvijek po definiciji slabije informirana strana. Dakle, radi se o ugovornom odnosu koji nije potpuno ravnopravan i gdje se jednostavno potrošačima u određenim situacijama treba pomoći kada dođe do većih problema kao što je ovaj. Činjenica je da upravo postoje posebni propisi o zaštiti potrošača jer se polazi od te premisa, to je da oni jednostavno zbog nejednakog znanja o posljedicama sklapanja pojedinih ugovora u odnosu na drugu stranu, a to je banka, moraju imati posebna pravila kojima će im se pomoći. Tako da mislim da se tu može pronaći rješenje koje će biti dobro za sve. Nema to nikakve posebne veze s eurozonom, nego je to zaštitom interesa naših građana. Su vijesti. Hvala lijepa, nisu građani krivi što će krompir ići na 10 kuna iza veljače, morat ćemo uvoziti, nemamo domaćega, ali dobro. Usamilo Loža, također hvala gostova.